Evo nas u vrtu. Ovo nam je bura led odnijela. Viš koje lijepo sunce. Danas je bura, kiša, led odnijela nam je cijeli vrta, ali ostalo nešto salate, bit će tu i za nas nešto. Evo kako lijepo vrt izgleda. Ovdje je zbirka čitava spremna za doček. Vidi kako se one guraju. Sad će dobiti hranu. Evo, dobro je to. Da, da. Ovo je crkva Matica. Župa Velike Gospe, to je župna crkva i groblje Matice. Ovo je naš samostan iz vrta. A bura nam je led odnio, ostala nam je raščike kupusa i ovih blagodati proizvoda. Evo tu piše Rožet. To je brdo iznad Omble. Zove se Golubov kamen, gore onaj vrh. A ovdje na ovome imamo lijepi hrvatsku zastavu. Samo da to ja to pronađem. Evo to je tu, vidiš što se vidi, vidi lijepo hrvatska zastava. Ovo su Slovenci postavili na zahtjev naših Komolčana. Evo, dobro, za dosta za danas.